Dakle, bili smo na ovom jednom danas sastanku, ja bih rekao, potpuno koncentrirani, zatvoreni, jer smo željeli definirati političke poruke temeljne s kojim Hrvatska stranka prava izlazi pred ove parlamentarne izbore. Dakle, sam vrh Hrvatske stranke prava, nositelji lista, ovdje nazočni. Gospodin Ante Prkačin, koji će biti kandidat Hrvatske stranke prava u prvoj izbornoj jedinici. Gospodin Mirko Duspara, kandidat Hrvatske stranke prava u petoj izbornoj jedinici, gradonačelnik Slavonskog Broda. Gospodin Ante Đapić, počasni predsjednik Hrvatske stranke prava i kandidat u šestoj izbornoj jedinici. Gospodin Mirko Čondić, kandidat Hrvatske stranke prava u devetoj izbornoj jedinici. I ostali nazočni članovi predsjedništva Hrvatske stranke prava. Ja bih rekao da smo temeljne poruke za ove izbore sveli na 5. Dopustite mi da ih predstavim kroz zapravo sadržaj politike i ono kako Hrvatska stranka prava vidi temeljne probleme hrvatskog društva danas. Mi smo prije svega protiv ulaska Hrvatske u Europsku uniju, a za suverenu nacionalnu, za državotvornu zaštitu hrvatskog obrambenog Domovinskog rata, za strategiju vlastitog gospodarskog razvoja, novi ekonomski model i potporu obrtništvu, malom i srednjem poduzetništvu. Za jedinstvenu nacionalnu politiku Hrvata iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine i iseljeništva i za duhovnu obnovu hrvatskog društva, istinsku reformu pravosuđa, obrazovanja i zdravstva. Naravno, svako od ovih područja ima i svoju širinu. Tako da svaka od ovih stavaka ima još puno razloga zbog kojih, primjerice, protivimo se ulasku u Europsku uniju ili smatramo da treba provesti reformu pravosuđa, zdravstvenog sustava, obrazovnog sustava itd. Želimo kroz ove jednostavne poruke svim hrvatskim biračima predočiti naš politički stav. Želimo da on bude sadržan kroz kratke i jasne poruke iz kojih se zapravo iščitava problematika hrvatskog društva u ovom trenutku. Dakle, to je bio naš današnji cilj, a dopustite mi danas, kada se održava u Hrvatskoj i nekoliko iznimno važnih političkih događaja, da ih na određeni način prokomentiram. Prvi događaj od posebnog značaja danas je očito Sabor Hrvatske demokratske zajednice u Zagrebačkoj areni, koji danas očito služi samo tome da se članovi HDZ-a praktično u uvjetima poluraspada međusobno hrabre, velikim brojem, ali nemojmo zaboraviti niti činjenicu. S obzirom na probleme koje opterećuju sam HDZ u ovom trenutku, da arena u Zagrebu nije daleko od Remetinca. Očito to definira i određenu problematiku koja će dominantno opterećivati taj Sabor Hrvatske demokratske zajednice. S druge strane, mi smo isto tako svjedoci da je Vlada Republike Hrvatske prekjučer donijela odluku o prodaji udjela u Jadranskom naftovodu i u Croatia osiguranju. Moram reći da se očito u ovih posljednjih 10 godina u hrvatskoj politici nije promijenilo ništa. Jednako tako su se donosile odluke o prodaji prvih 25% vrijednosti INA-e i Plive. Znamo kako su INA i Pliva završile. Ali ono što je posebno tragično, da nakon jednog takvog iskustva, nakon brojnih osnivanja saborskih istražnih povjerenstava, nakon brojnih akcija koje je poduzimao USKOK, Državno odvjetništvo, MUP, različita druga državna tijela, politika se bavila tim problemima godinama. Hrvatska vlada danas donosi odluku bez ikakve strategije o tome šta će biti sa Jadranskim naftovodom ili šta će u budućnosti biti s Croatia osiguranjem, samo kako bi se pokrpala proračunska rupa pred izborima. To je tragično. Dakle, u 10 godina nije se naučilo u Hrvatskoj ništa. Promijenilo se nije ništa.
I ako neko govori o promjeni, ako neko govori o tome da je današnja politika nešto drugačije, nije. Ono što Hrvatskoj treba drugačiji odnos u obnašanju politike. Ovakvim odlukama sad ćemo prodati Croatia osiguranje, sad ćemo prodati naftovod, INA-u, Plivu, neće ostati ništa. Ali tu nema strategije, tu nema koncepcije, tu nema ideje, tu nema vizije. Samo pokrpati proračunske rupe i dogurati do izbora. To je tragedija Hrvatske. U tome budućnosti nema. Toga mi moramo biti iskupa svjesni. To je strašno i prestrašno. A mene posebno čudi što jedan koalicijski partner, povijesna stranka u Hrvatskoj, dođe na sjednicu vlade, da o tome ne zna ništa, njihovi predstavnici dignu ruku i onda kažu, znate, mi o tome nismo znali ništa, nas niko pitao nije ništa, još poduzet neće ništa. Pa trebali bi imati barem toliko dostojanstva i hrabrosti i reći nakon ovoga, izlazimo iz te vlade, u takvoj vladi, na takav način obnašati dužnosti neće. To je minimum političke hrabrosti, korektnosti koji se u ovom trenutku traži. Ukoliko nemaju hrabrosti za tako nešto, znači da pristaju i na vlastitu poziciju i na takve odnose. A to je strašno. Dakle, ono što mi, kao Hrvatska stranka prava, obećaje hrvatskoj javnosti, mi se tako ponašati nikad nećemo. I nikad se neće dogoditi da nama neko iza leđa može donijeti takvu stratešku odluku s tragičnim posljedicama po hrvatsko društvo, a da pri tome ne budemo ni konzultirani i da ministri iz redova te političke opcije, zato mi su imali hrabrosti prodiskutirati, ustati, napustiti sjednicu vlade, tražiti odgodu. Ništa od toga se nije. Snose odgovornost za ovo. Nemaju nikakvu vjerodostojnost više u hrvatskoj javnosti pojaviti se i reći mi smo bili protiv toga. Niste bili protiv toga, niste tražili niti odluku, niti odgodu donošenja te odluke, nego ste mirno za to digli ruku. Strašno. Hrvatska treba jednu novu politiku koja polazi od potpuno drugačijih osnova. Mi smo ih sveli na ovih 5 točaka koji danas ovdje predstavljamo. Hvala lijepo.